Posebno pozdravam vas prvaše. Danas je školsko zvono službeno i simbolično označilo početak nove školske godine, to jest nastavne godine. Danas je prvi nastavni dan. Otvorilo vrata za naših 687 učenika, među njima i vas, dragi prvaši, koji vas je 79. Kojima je prvi put da ćete sjesti u školske klupe. Prvi dan škole veliki je događaj za sve nas, pa i za mene, za vas, za vašu obitelj i vaše učiteljice. Ali najljepši dan u životu koji ćete ga svi s radošću prisjećati. Nadam se da su vam i vaši roditelji pričali o vašem prvom danu, o njihovom prvom danu. Mi svi djelatnici škole trudit ćemo se da taj dan i ostalih 10 mjeseci provedete u igri, veselju, znanju i vještinama. Nadam se da ćete se osjećati lijepo u ovom školi kao i buduće generacije. Znajte da svaki učenik će biti siguran u funkciji, jer škola je u funkciji znanja i stjecanja novih prijatelja, igre, veselja, prijateljstva i nadam se da će tako i ostati. Još jednom želim vam dobrodošlicu i da se lijepo osjećate u našoj školi. Vaša ravnateljica Marica Gršić. Zahvaljujem. Evo, danas je prvi dan koji počinje kao jedan početak jednog novog, najljepšeg razdoblja u vašem životu. Postajete školarci. Ja vam želim u ime gradonačelnika i u svoje osobno ime puno sreće u daljnjem radu. Želimo da znanja i iskustva koja ćete stjecati, stječete kroz igru i zabavu. Škola nije samo učenje, škola je mjesto gdje ćete upoznati nove prijatelje, povezati se još više sa sadašnjim prijateljima i nadamo se da ćete uživati u cijelom tom ciklusu. U svemu tome pomoći će vam naravno i vaše učiteljice, da vam sve to bude lakše kroz zabavu, igru, jer znanje se tako najbolje savladava. Ono što je još važno je da želim poželjeti osim vama puno sreće i roditeljima koji će vas pratiti na cijelom tom putu. Evo, danas smo svi uzbuđeni, a vjerujem naši prvašići najviše. Dakle, puno sreće roditeljima, puno sreće nastavnicima i naravno vama, dragi prvašići, a i svim drugim školarcima koji danas kreću. Hvala vam. Pa kako ćeš biti raspoložena kad ti bude rođendan? Da, ali... Hoćeš isto biti sretna? Da, bit ću, mogu ja nešto? Možeš. Najdraže u školu zato što vidim najljepšu kuću što sam ikad vidio. Odmah te. Šarena kuća, jel tako, ima puno boja, narančasta, zelena i sve je šareno oko nas. Kad si sretan lupi dlanom ti odla, kad si sretan lupi dlanom ti odla, kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu, kad si sretan lupi dlanom ti odla. Kad si sretan prstima pucketaj ti, kad si sretan prstima pucketaj ti, kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu, kad si sretan prstima pucketaj ti, kad si sretan koljena potapšaj ti, kad si sretan koljena potapšaj ti,
Kad si sretan i kad želi s drugim dijeli sreću svu, kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan vikni glasno tad hura, hura! Kad si sretan vikni glasno tad hura, hura! Kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu, kad si sretan vikni glasno tad hura, hura! Kad si sretan ti ponovi ovo sve, hura! Kad si sretan ti ponovi ovo sve, kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu, kad si sretan ti ponovi ovo sve. Hura! Odlično, bravo, prva petica odmah piše u dnevnik. Teta Milena. Teta Milena, a tvoja? Teta Ružica. Teta Jelena. Teta Ivana. Moja teta Paula. Teta Paula. Svima je bila teta Paula, pa nije baš svima. A tvoje učiteljice su Danijela Žderić i Lara Kuluz. Jesu lijepe? Mi ovdje prvi C, ali mislim da nisu došli danas. Jeste ih vi vidjeli? Ko je prvi C? Vi! A, vi pričalice, dobro, pa vi ćete i dobiti jednu lijepu učiteljicu pričalicu, Katarinu Vidak Čudina. Vaša učiteljica zove se Martina Divić. Ali to ni informatiku zbog toga, je li tako? Tako da ću ja sad predstaviti i sve ostale učitelje. Učiteljice engleskog jezika Katarina. Mladena Letica Rozić. I Suzana Burić. Ona vam zna sve informatiku. Psihologinja Marica Garmaz. I logopedinja Matea Jurjević. Oprosti, molim i zvonim, hvala, oprosti. Ove četiri riječi promijenile su stvar. Ivo Maju ne čupa za kosu, od njenog brata ne dobiva po nosu. Dobija po nosu, dobiva po nosu. Ivin je tata izgubio krila, pala je i njegova sila. Ruku pomirenja jedno drugom dajmo i svi...